Pozdrav, ja sam Neo inspektor Luka i na današnjem pregledu imamo Audi A5 Sportback iz 2017. godine i prijeđenih 202 000 km. Vozilo nam dolazi sa 2.0 TDI dizelskim motorom snage 140 kW, u S-Line paketu opreme. Vozilo je u ok stanju, ima par sitnih oštećenja samo po aluminijskim felgama. Ništa strašno, sve ostalo je uredno. Vozilo smo provjerili uređajem za debljinu laka, sve do nekakvih 150-200 mikrona je tvornički lak, iznad toga je naknadno lakirano. Od opreme bih istaknuo stražni LED svjetla, stražni parkirni senzori, gepek elektronski se otvara, prostran lijepi gepek, peta vrata, kompaktni rezervni kotač imamo ispod i isto tako se i zatvara. Stražnja klupa, lagano su tonirana stakla, u kožnoj izvedbi su sjedišta maksimalno očuvana, djeljiva je stražnja klupa pa se još dobije i dodatni prostor i ovdje imamo središnji naslon za ruku. S prednje strane bih istaknuo prednja LED svjetla. I s prednje strane sjedišta u kožnoj izvedbi, isto tako elektronski su podesiva. A na vozačevim vratima 4 elektronska podizača stakala i elektronsko podešavanje, sklapanje i grijanje retrovizora. Automatski S-Tronic mijenjač, vozilo ćemo sad i upaliti. Auto uredno radi, uredno se ponaša na cesti. Imamo navigacijski sustav ovdje. Digitalni instrument ploča, nema nikakvih znakova upozorenja. Ispred nas je multifunkcionalni kožni volan, imamo F1 šaltanje brzina, tempomat imamo s lijeve strane, kao što sam rekao, navigacijski sustav, vozačevo i suvozačevo sjedište je grijano, automatska klima, modovi vožnje, start-stop sistem i sustav parkiranja, USB-A priključak, tako da vozilo stvarno urednoj opremi dolazi. Provjerili smo vozilo dijagnostičkim uređajem, sve ok, nema nikakvih grešaka, tako da vozilo je za preporuku i bit će dostupno danas na Neostar stranici. Za njega zatražite probnu vožnju i će biti prisutan Neo inspektor sa vama, prođemo sve detaljno. Uz auto ide 6-mjesečno Neostar jamstvo i auto moguće financirati putem leasinga. Javite se za probnu vožnju pa se vidimo.